Redovi za ulaznice na sve strane, atmosfera uglavnom pozitivna, negdje je euforična. Nismo navikli kada je u pitanju reprezentacija, no kvalifikacijska utakmica Hrvatske i Srbije poseban je sportski događaj. Prvi je to put da se susreću ove dvije reprezentacije, jer 1999. vatreni su na Maksimiru igrali protiv Jugoslavije. Ulaznice su se danas prodavale na 24 mjesta diljem Hrvatske te na internetskim stranicama Nogometnog saveza. Navijači su svoje mjesto u redovima počeli zauzimati još sinoć. Od 4 ujutro smo tu s dečkima. Za našu Hrvatsku čekat ćemo i do 9 na večer ako treba. Ja čekam sinoć od 11 sati. Evo ja sam iz Like, iz Otočca sam, dečki pozdrav vama u Otočcu i za ovo čekanje večeru očekujem. Prodaja je trebala početi u 9 sati, ali s navijačkim strpljenjem igrala se informatika. Server je pao odmah na početku, trebalo je dodatnih sat vremena da stvari profunkcioniraju. Vrlo nezadovoljni bili su u Splitu gdje je bilo samo jedno prodajno mjesto. Putem interneta karte su se mogle kupovati od 3 ujutro. Negdje između 11 i 11.30, 11.45 bila jedna blokada totalna gdje je internet zakušio sve linije i onda smo internet u tom trenutku zaustavili i prebacili na skroz drugi kanal, tako da Tisak Media mogla dalje slobodno prodavati. Gledajte, čekat će 5 dana. S ovim tempom prodaje 5 dana minimalno. No, trebalo je manje od sat vremena. Karte su mogli kupiti samo hrvatski državljani, a u slobodnoj prodaji bilo ih je 20.000 od ukupno 35.000 ulaznica. U HNS je stiglo čak 100.000 zahtjeva. Karata za utakmicu više nema. Još prije nekoliko dana savezi Hrvatske i Srbije odlučili su da će se utakmice igrati bez gostujućih navijača zbog sigurnosti. Početak utakmice na Maksimiru 22. ožujka je u 18 sati, a Hrvatska će u Srbiji igrati 6. rujna.